ozračje, koje neće biti tako. Postoje tri razine, dakle postoji politički diskurs, gdje svako treba paziti da li pridonosi polarizaciji i radikalizaciji, ako slušate rasprave i u ovom visokom domu, i tu možete vidjeti određene tonove koji daju određenu podlogu za atmosferu koja se kasnije kroz medijski okvir, ne mislim generalno, nego poneke, ili pak društveno-mrežni okvir ili kontakte među ljudima, širi. Što idemo niže, to je sofisticiranost manja, agresija više. Ako vi pitate mene, koji vodim politiku 6 godina uključivosti, tolerancije, dijaloga, uvažavanja, primjerice, nacionalnih manjina, da budu dio parlamentarne većine, da se dobro osjećaju, da se poštivaju njihova prava, a ja mislim da ako ima itko koji je tu uključiv, tolerantan, koji je itekako promijenio ozračje na političkoj sceni, odnosno na onoj koje je bilo prije vremena nego što sam ja bio premijer. Malo se prisjetite toga i kad je riječ o HDZ-u, njegovoj političkoj filozofiji, retorici, potezima, mislim da su to razlike koje se vide bez da treba puno opisivanja. Pa imate i koliko hoćete. A možete precizirati ime? Nema potrebno. To vi znate bolje nego je. Hoćemo čuti od vas, koga vi prepoznajte. Imate sve fonograme. Bivši predsjednik Republike, gospodin Mesić, se sprema sa svojim nekadašnjim kolegama iz zadnjeg predsjednika Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Izašao je javno sa apelom za budućnost Bosne i Hercegovine, za nekako usmjeravanje političkih procesa. Ne znam sve u detalje teksta, ali se zna da će očito u tom apelu se insistirati na takozvanoj građanskoj Bosni i Hercegovini, odnosno na takvom političkom konceptu. Znate li vi nešto više i kako gledate i kao predsjednik vlade i kao predsjednik HDZ-a na takvu inicijativu? Ne znam, on je nekakav valjda neformalni Milanovićev podupiratelj i savjetnik, pitajte njega. Moj nije, niti ništa znam o tome, niti imam nikakvu ideju o tome što ekipa od prije 32 godine želi. Koncept građanske Bosne i Hercegovine je, nažalost, davno pase. Ono što Hrvatska želi, želi ravnopravnost i konstitutiva naroda i ostalih, a osobito Hrvata, koji su od 2006. na ovom doživjeli diskriminaciju izbornim inženjeringom, gdje na teritoriju federacije Bošnjaci kao većinski narod biraju Hrvatima njihovog člana predsjedništva. To se dogodilo 2006. 2010. dogodilo se 2018. Cijeli naš konstruktivan napor i sa partnerima u okviru međunarodne zajednice, ali predstavnicima političkih stranaka, institucija u Bosni i Hercegovini, je kreirati ozračje da se te anomalije riješe i da više ne postoje. Jer to je cijeli smisao. Bosna i Hercegovina može funkcionirati dobro i kvalitetno, jedino ako su svi koji tamo žive zadovoljni. A u ovom trenutku politički predstavnici i gotovo jedan cijeli narod, a to su Hrvati, nije zadovoljni. Ovako, ako ostane, neće biti dobro.